Hej, ja sam Mihaela i dobrodošao u moj kutak svemira. Danas nisam baš planirala sati sa ovom temom, ali gledala sam bila baš jutro dok sam pila kao jedan TikTok video koji me zapravo naveo na ovo. I danas bih baš željela pričati o muškarcima i malo proći kroz sve nešto što današnje društvo nalaže. Mislim da je lakše muškarcima u jednom pogledu što se tiče roditeljstva i sad se vrti kampanja online i na televiziji o ravnopravnom roditeljstvu, to je da muškarci također imaju pravo na roditeljski plaćeni dopust. Ali zar ne bi trebali prvo prije toga izregulirati sve što se tiče majke, pa onda krenuti na oca, jer pročitak isto tako da žena koja ode na porodiljni dopust, to je se ne računa kao radni staž, već se računa kao godinu dana prazna i tu godinu dana ona nije bila nigdje, niti je bila zaposlena, niti je bila nezaposlena. I to mi zapravo nema smisla. Jer zašto bi ona zbog toga trebala godinu dana izgubiti u radnom stažu, a muškarac ne. To je samo jedan od primjera. Druga stvar što je lakše muškarcima kad su roditelji je ta da, na primjer, oni ne koriste bolovanje toliko često kao žena i ne riskiraju svoj posao i otkaz zbog bolesti djeteta. Treća stvar, na primjer, seksualno iskoristiti muškarce je veoma teško i činjenica je da njihova fizička anatomija, dakle njihova anatomija tijela, njihova snaga je prednost naspram žene, jer žena je naravno slabija i manja od muškarca i lakše se ženu iskoristi i zlostavljajte. No, očekivanja od žena danas su postala veoma drukčija i promijenila su se tijekom vremena. Dakle, danas žena više ne mora znat heklat, ne mora znat štrikat, ne mora znat sadit u bašti, ali ono što žena mora je biti samostalna, neovisna. I to je nekako zadatak žene samoj sebi, jer ako je žena samostalna i neovisna, tad ne postoji muškarac koji ju može ucjenjivati, koji može ju zloupotrebljavati i sl. No, danas su se žene malo previše dale za pravo i malo previsoke standarde su postavili od današnjih muškaraca. I kako postoje očekivanje i pritisak od žena i na ženama, tako smatram da postoje i očekivanje i pritisak na muškarcima. Žene imaju veća prava na osjećaje zato što su one emocionalna i nježna bića, dok muškarac koji razgovara o svojim osjećajima i priznaje svoje osjećaje često je nazivan imenom za ženski spolni organ. Iako je sasvim normalno da muškarac ima osjećaje i da pati od depresije, anksioznosti itd., ali ako muškarac potraži pomoć od psihijatra, tad mu se kaže da treba očvrsnuti i biti muško, ne kaže mu se sigurno, joj, razumijem da ti je teško, razumijem da ti treba pomoć, znam da ti je teško samom i podupirem te. Ne, muškarca se uvijek na neki način komentira i kritizira. Žena danas koja je samostalna, obrazovana, ima svoj posao, ima svoj auto, iako ima svoj stan, živi sama, naravno da ne želi muškarca koji nema posao, koji živi s roditeljima i koji nema auto. Koliko god ona njega voljela, ona zna da ona jednostavno ne želi financirati muškarca koji će doma sjediti, igrati igrice dok ona zarađuje za kruh. Ravnopravnost. Danas ne postoji ravnopravnost. Danas ili sam ja superiornija ili si ti superiorniji. Važemo se prema financijama, koliko zarađuje, ko ima bolji posao, ko je bolji roditelj. Dakle, i ne razumijem zašto, čemu to. Jednostavno, možda kad bismo shvatili da biti muškarac ima svoje prednosti i ima svoje nedostatke, isto kao i biti žena, možda bi nam odnosi bili malko bolji. Evo, ja osobno svim svojim prijateljima, dakle, govorim, tu sam za tebe, ako te nešto muči, ako nisi dobro, dođi i reci mi. Dakle, ne osuđujem jesi žensko, jesi muško. I sama znam po svojim prijateljima koliko je nekad teško biti muškarac i koliko njima isto ponekad treba neko da ih razumije i sasluša i da uvaži njihove osjećaje. Znam je to po svom dečku. Kada se nešto raspravljamo, nisu samo moji osjećaje bitni u cijeloj priči, nego i njegovi. No, stvar je sve komunikacije i danas se od muškaraca zahtjeva da oni znaju komunicirati. Oni sve vrijeme trebaju dati djevojci, što nekima može čudno, što je meni ok da dečko igra igrice pored mene, jer jednostavno ima pravo na svoje hobije, na svoje prijatelje i na svoju obitelj. Neke žene dakle zahtijevaju da je sve njihovo slobodno vrijeme, osim posla, vrijeme za njih. Čak i ono što vrijeme provedu na poslu, one smatraju kao vremenom kada one njemu nisu bitne. I to mi nekako jednostavno ne ide u glavu i sve više se pitam gdje je ovaj svijet otišao k vrapcu i uskoro ćemo svi biti depresivni i anksiozni i više niko neće biti psihički zdrav jer sami se bit ćemo napraviti tako kako je.
Ne kažem ja da feminizma ne treba, treba, još uvijek žene nemaju jednaka prava kao muškarci. Ali mislim da trebamo malo popustiti muškarcima. Oni ne smiju nikad pogriješiti jer ako jednom pogreše, mi odmah odlazimo. Nije isto mala pogreška i neka velika pogreška. Da se razumijem, neke pogreške se nas ne opraštaju. Jer neke stvari se ne opraštaju ni ženama. Tako da, to sve znači uravnoteženo. Oni dakle moraju biti humoristični, trebaju nas nasmijat, zabavit, ali treba isto tako biti naše rame za plakanje, naš oslonac, pogotovo kad nam je teško. A mi zaboravljamo da ponekad i mi njima trebamo biti oslonac i rame za plakanje, jer nije ni njima lako kao što mi mislimo. Trebaju biti dobri očevi, trebaju biti dobri sinovi, trebaju biti dobri unuci, moraju imati dobru ocjenu u školi, ali opet ne trebaju ni biti samo mačo muškarci, trebaju biti i romantični, trebaju biti nježni, trebaju biti pažljivi, ali ne treba biti previše jer su onda papučari i takve žene ne želi. Mislim da smo zapravo svi otišli negdje i ne znam više gdje to postoji, da su neki odnos pun poštovanja, razumijevanja i ljubavi, jer sve se nekako počelo svojiti na taj inat i muško-ženska prava i sve ostalo. I kad bismo barem svi to nekako uvažili i razumjeli i shvatili, možda bi nam zapravo bilo bolje. Kad bi žene učile svoje sinove odmah u startu da se brinu sami za sebe, da se znaju oprati odjeću, da se znaju skuhati, da znaju počistiti za sobom, da ih uče da žensko tijelo nije njihovo vlasništvo, bez obzira na koji način ona odjevena, možda bi nam bilo lakše. Jer današnja žena zapravo ne treba i nema potrebu da odgaja odrastog muškarca, jer on je bio ipak mamin sin kojeg je mama previše mazila i pazila i očekivala će jednog dana on upoznati ženu poput njegove mame, ali naravno takvim ženama snaja nikad neće biti dovoljno dobra i da će ona preuzeti njezinu ulogu. Ali danas je samostalne, neovisne, obrazovane žene jednostavno ne žele to. I sve dok je on prema meni pun poštovanja, ljubavi, povjerenja, ja ću biti prema njemu. I to je jednostavno tako. Kako ti meni, tako ću i ja tebi. Ako ja vidim s tvoje strane da nešto neštima, nećeš imati ni s moje strane. Koliko je razinu ljubavi ti meni daješ, tu razinu ljubavi tebi ja dajem. I u jednom odnosu ne može samo biti jedna osoba kriva, već obje. Današnji muškarci jednostavno imaju veća prava što se tiče posla, što se tiče plaće, što se tiče svojih prava, ali nemaju jednaka prava kao žene na depresiju, na osjećaj, na svoje misli i na probleme. Mi uvijek od njih kao da zahtjevamo da su oni naš oslonac i rame za plakanje, da pretpostavljamo, ah, on je muško, on ne plaće, muškarac zna šta je suza, šta je bol itd. I onda dolazimo do toga da se muškarac distancira i zatvori. I tu, naravno, to sve utječe na odnos. Ako vi niste djevojka ili žena puna ljubavi i razumijevanja za ono što vaš muškarac možda prolazi, ako je muškarac u depresiji, kako vi onda očekujete da on bude za vas? I voljeti nekog za depresiju mi je teško i to je zapravo trebala biti tema ovog videa, ali bit će tema idućeg videa, tako da subscribe ako želiš sadržaj o mentalnom zdravlju, ljubavi prema sebi i općenito o odnosima u današnjem ludom svijetu. Ali ne znam, mislim da muškarci moraju imati, kak je to moj prijatelj rekao, određene bodove da bi osvojili djevojku i ostali s njom. Moraju, kao što sam rekla, biti humoristični, moraju znam zapaviti osnovac, rame za plakanje, njima nikad ne treba biti teško. Uvijek treba imati vremena za nju, treba biti samostalan, dakle ima svoj stan, svoj posao, treba biti dobri sinovi, treba voljeti svoju majku, ali ne previše jer onda je mamin sin njemu i on zapravo ne treba želi. Mislim da zapravo sve treba neka zlatna sredina i neki balans, a ljudi jednostavno ne znaju za balans i najlakše je jednostavno međusobno se osuđivati i ja sam muško, ti si žensko. Umjesto shvatim da smo zapravo svi mi samo ljudi i ako on tebi daje nešto da ti njemu trebaš uzvratiti nazad. Meni dečko svako jutro kada smo doma, kad idemo raditi popodnevnu smjenu, kad mi zvoni alarm, skuha kavu. Dakle, uz alarm ja čujem i zvuk kuhala se kuha voda. I to je nešto što on čini za mene, što ja zapravo cijenim, jer tako ću ja njemu skuhati kavu. Kad on treba nešto napraviti po kući, ne zahvalim mu. Zašto? Zato što to je naš posao, to je naš stan. I prva stvar to koju sam počela raditi je ta da shvaćam da smo mi zajedno, da nije to sve moje, već je to naše. Mogla bih sad zapravo pričati o ovome danima, ali mislim da ste shvatili poantu da jednostavno postoje i očekivanja i pritisak na današnjeg muškarca.
Tako da, nadam se da se ovaj video svidio, a slobodno se svoj komentar, subscribe i idemo se u sljedećem vlogu gdje ćemo zapravo pričati iskreno o depresiji i kako je to biti s nekim koji ima depresiju i kako se osjeća zapravo tako osoba koja ima depresiju u vezi i njegov, dakle, očekivanje i pritisak.